kreće 32. izdanje festivala Muzički bijenale Zagreb. Bijelo dugme koncertom raspjevalo i oduševilo 10.000 Novosađana. Pravila igre ponovno pripremaju glazbeni show, za 10 dana stižu u Johan Frank. Ivo Jurić predstavlja novu pjesmu i spot Mozak jedne djevojke. Ovaj tjedan, točnije u četvrtak 13. travnja, započinje 32. izdanje festivala Muzički bijenale Zagreb. U 10 dana festivala Zagreb će biti prepun događanja različitog karaktera, a svaki će posjetitelj moći pronaći nešto za sebe. Ja kao prvo vrlo rado naglašujem da se bijenale događa za sve generacije. Dakle, imamo program za djecu i mlade. Upravo na dan zatvaranja se može super vidjeti kako možemo početi od opere za bebe, preći preko školaraca koji sviraju svoje kolege, doći do studenata koji sviraju već etablirane skladbe i doći jednostavno do opere suvremenog skladatelja Ive Josipovića u HNK. U programskoj knjižici festivala posebno se ističe najiščekivanije glazbeno-scensko djelo ove godine, opera Lennon Like Swimming in the Air, autora Ive Josipovića, dugogodišnjeg ravnatelja Muzičkog bijenala Zagreb. Ovom operom svečano će se zatvoriti festival, a koncertom će dirigirati Ivan Josip Skender. Čeka nas velika opera, trajanja recimo sat i pol. Maestro Josipović je imao konačno priliku nakon dugo vremena da se zapravo u HNK iskoristi kompletni ansambl, pa imamo i cijeli orkestar, zbor i soliste i cijelu pozornicu. Više nema pandemijskih uvjeta, tako da se konačno može raditi slobodno i neskučeno. Praizvedba, odnosno prva izvedba je 22. travnja, to je i u sklopu bijenala, a 24. travnja je reprizna izvedba koja se može doći gledati. Jedan dio programa, kao i uvijek, posvećen je džezu, a za odabir džez programa zadužen je bio Davor Hrvoj. Džeza je uvijek bilo na bijenalu i uvijek smo imali velikane džeza, svjetskog džeza. Na bijenalu uvijek smo predstavljali dostignuća hrvatskih glazbenika, ali sad smo posebno ponosni na projekte koje je MBZ, Muzički bijenale Zagreb, producirao. Svakako bih uputio na koncert koji će se održati 24. u Močvari. Vedran Ružić predvodi sastav koji se zove MBZ Music Beyond Zen. Radi se u stvari o jednoj proširenoj verziji njegovog već postojećeg projekta sa filmom. To je 20-minutni film, ali glazba će biti potpuno drukčija, nova i novi sastav. I on je to nazvao Final Act. Uz džez i suvremene skladatelje, festival će ispuniti program za djecu i mlade, koji je oblikovala Nina Čalopek. Za multimedije zadužen je bio novomedijski umjetnik Bojan Gagić, a program instalacija odabrala je vizualna umjetnica Sara Salamon. Bijenala je namijenjen zapravo svima koji su znatiželjni čuti nešto izvan, tako reći, nekog mainstreama. Bijenala je festival koji je jako dugo već postoji, no eto, tako smo ga razvili u zadnjim izdanjima, da se uistinu obraća različitim segmentima publike. Dakle, ako netko voli klasičnije koncerte, a ne da mu se slušati dijela mrtvih skladatelja prošlih stoljeća, onda je to definitivno pravo mjesto za njih. Ako netko voli elektroniku, ako netko voli jednako tako klasičnu glazbu i elektroničnu glazbu, onda će naći programe koji to spajaju. Ako netko voli eksperimentalne projekte koji povezuju umjetnosti, isto će naći tako na našem programu. U programu će biti predstavljeno preko 25 novih naručenih kompozicija domaćih i stranih skladatelja, čime Muzički bijenale Zagreb ostaje festival koji sustavno podržava suvremeno glazbeno stvaralaštvo i nastanak novih djela. Mogu tu nekoliko imena spomenuti, definitivno su nam važni ovi skladatelji u gostima, koja su najveća imena današnjice zapravo u svijetu suvremene glazbe, Olga Neuwirth, Haja Černovin, Clemens Gardenstedt, Frank Bedrosian, onda također i Klangforum Wien, najvažniji ansambl na svijetu za suvremenu glazbu, Neue Vokalsolisten in Stuttgart, imamo suradnje sa našim domaćim institucijama koje su nezaobilazne, neopisivo važne, to su Zagrebačka filharmonija, Sinfonijski orkestar HRT-a, HNK, zbor,
Hor HRT-a, unutar ciklusa Sfumato, puno domaćih umjetnika koji predstavljaju zapravo možda neka druga lica, ona na koju smo inače naviknuti. Tako da, eto, pogledajte mbz.hr, sigurna sam da će svi naći nešto za sebe. Nakon više od 5 godina, Bijelo dugme vratilo se u Novi Sad. Gotovo 10.000 obožavatelja u rasprodanoj dvorani Spence plesalo je i pjevalo hitove kultne sarajevske rock grupe. Alen Islamović, Goran Bregović i Mladen Vojčić Tifa još jednom su pokazali zašto ih krasi epitet institucije rock'n'rolla. Brega, Alen i Tifa koncert su započeli pjesmom Noćas je kolubenica pun mjesec iznad Bosne. Dalje su redali bezvremenske hitove poput Đurđevdana, Hajdemo u planine, Sanjao sam noćas da te nemam, Doživjeti stotu i Ružica si bila, koje je sjajno raspoložena publika svih generacija pjevala zajedno s njima. Koncertom večeri za pamćenje legendarni glazbenici ponovno su dokazali da je dugme manija i dalje tu. Strašno, strašno mi je važno u životu. Ču, jeziva mi je važno u životu. Nakon što su koncertom za pamćenje u klubu Bugalu obilježili reprizu Valentinova te premijerno predstavili novi album Usne od šećera, grupa Pravila igre sprema novu glazbenu poslasticu. Ponovno će svirati u Zagrebu 21. travnja u klubu Johan Frank. Nije se dušo rodio, Njihove pjesme Luđak, Usne od šećera, Nebo na mojoj strani, Kamen na duši, Kiše cijelog svijeta, Kako nam stvari stoje, Zagrli me, U hladnoj sobi i drugi hitovi već su odavno preplavili radijski eter, a svi oni koji su ih čuli uživo rado se vraćaju na njihove koncerte. Energično i hitoidno bit će za 10 dana i u Johanu Franku uz Pravila igre. Samo da me ljubiš ti, Usnama od šećera, da mi budu sam s njom maše glavom s lijeva na desno slažemo se baš u tom lažemo se kad je dosadno a ova priča obična priča sve se nadam prestat će Samo da stvari postanu bolje, da same usne nastave, da krenemo drugačije. Ne, ja nisam taj, ja ne razumijem. Kako to radi, kako to radi, mozak jedne djevojke. Se smijem kad sam s njom Ona me gleda sretnim pogledom Slažemo se baš u tom Lažemo se, nije dosadno Pusti sam nešto, dobro nek svira
brzo bez patetike. Ma baš me briga, mene ne dira koja je zadnje snižena linija kozmetike.